Nakon što je općina Petrijanec 2 godine provodila projekt za želi pomoć u zajednici za starije osobe vrijedan oko 2 milijuna kuna, nastavila je s udrugom umirovljenika općine Petrijanec isti projekt vrijedan 925 tisuća kuna. Projekt se provodio 15 mjeseci, a zaposleno je 10 žena koje su tijekom godine dana brinula o 79 krajnjih korisnika. Moram napomenuti da je projekat jako dobro odjeknuo i prihvaćen na području općine Petrijanec, gdje nismo imali apsolutno nikakvih problema sa krajnjim korisnicima i tu je suradnja bila na vrlo visokoj razini. Provodili smo često i ankete kako su oni zadovoljni uslugom i tu smo dobili vrlo dobar feedback, vrlo dobre rezultate. Mislim da bi trebali nastaviti sa tim projektom u idućim godinama, ali to naravno ne ovisi o nama. Dakle, trenutno je javni poziv zatvoren. Apeliram naravno na Ministarstvo rada i mirovinskog sustava i na sve ostale upravljačka tijela da nastave i u 2022. ili 2023. godini sa tim projektom. U prvom projektu žene su prošle edukaciju Čakovečkog pučkog otvorenog učilišta za zanimanje gerontodomačice, dok su u drugom završile edukaciju za jednostavne poslove u kuharstvu. Brinule su većinom o korisnicima koji žive sami, starije su životne dobi, a neki od njih osobe su s invaliditetom. I moram napomenuti da je broj je čak negdje rasao skoro do 80-90 korisnika, ovisno naravno o mjesecima. Vrlo je važno napomenuti za vrijeme korona krize, za vrijeme totalnog lockdowna, iako nismo imali konkretne upute kako postupiti sa projektom, mi smo taj projekat nastavili, ali na način da žene nisu ulazile u kuću, nego su zapravo obavljale dostavu samo do vratiju i tu smo onda imali neko povećanje tih krajnjih korisnika jer se ljudi jednostavno nisu željeli izlagati korona krizi, pa vjerujem da je to evo uspješna jedna priča na području općine Petrijanec i da smo uspjeli i u tim mjesecima uspješno provoditi projekat. Gerontodomačica Darinka Čehok brinula je o 7 korisnika. Većinom obavljala sam kupovinu, nabavu lijekova, pomoć u kući koja je trebala, a ponajviše mnogima značila da ima s kim porazgovarati. Imam koji žive sami, koji su samačko domaćinstvo, oni su jedva čekali dok me vide i zvali me čak nerođenom kćeri. Tako da je stvarno bilo i dirljivo, imala tu lijepih trenutaka, šaljivih. Ovo doba je bilo jako izazovno s obzirom na pandemiju, ali čuvali smo se maske, dezinfekcija i to je bilo to. Hrvatski zavod za zapošljavanje partner je na projektu Zaželi koji ženama daje priliku za zaposlenje, a upravo je njih više nego muškaraca prijavljeno u evidenciji nezaposlenih Hrvatskog zavoda za zapošljavanje područnog ureda Varaždin. Moram istaknuti da je ovaj hvale vrijedan projekt zapravo ima dvije važne komponente i to socijalnu i humanitarnu komponentu, a Zavod za zapošljavanje tu se uključio sa svojom ulogom, a to je informiranje nezaposlenih žena o samom projektu, oglašavanje javnog poziva, posredovanje pri zapošljavanju, a također i osiguranje vidljivosti i revizorskog traga obzirom da je projekat financiran iz sredstava Europske unije. Moram još naglasiti dakle, da se sa ovim projektom utječe na smanjenje ukupne nezaposlenosti žena i samo je u protekloj godini na području Varaždinske županije kroz projekat Zaželi zaposleno 90 žena. Općina Petrijanec uz projekt Zaželi pruža mogućnost zapošljavanja programom javnih radova kroz koji svake godine zaposli 3 do 4 osobe.